Smatramo da organizacije civilnog društva otvaraju vrata, a ovo je samo dodatni poticaj da ih otvore još više i da svi građani zapravo se mogu uključiti i vidjeti koje aktivnosti oni pružaju u svojoj lokalnoj zajednici. Taj prostor samoorganizacije i demokratizacije stoga treba očuvati i proširiti jer on osigurava inovaciju i razvoj demokratske kulture te nudi strukturne odgovore na različite društvene probleme. Brojna istraživanja naša, tako i strana, pokazuju zapravo da mladi prvenstveno uče po primjeru. I vi ako imate u mediju javni prostor, jako puno negativnosti, ne želim stavljati naravno krivicu isključivo na medije, jer to nije moj cilj. No ako zapravo pokušamo u javni prostor lansirati pozitivne priče, primjere dobre prakse, puno je veći povrat znanja i povrat kompetencija mladih, odnosno na taj način se aktivira. Da bismo pokrenuli civilno društvo, da bismo stavili na dnevni red neku važnu temu, ne možemo bez medija. Poglavito danas u medijatiziranom društvu u kojem živimo. Svatko od nas ima neku svoju osobnu pretpovijest identiteta, jel? Ja imam taj da sam medijska ličnost i da imam prostor koji lako mogu iskoristiti za nešto što mi se čini važno. Pa, iskreno mene je strah bilo kojih organizacija bez emocija i bez srca. Tako da ja mislim da to prethodi, ima ona poznata priča da nam je potrebno i srce i glava i ruke, znači s kojima radimo i da ta zapravo sinteza u našem tijelu, u našem biću, između toga tek daje pozitivne rezultate. Srčanost, ta energija, taj bijes jednostavno treba kanalizirati i staviti u nekakve formalne okvire. I tu sada dolazi ona tehnologija dalje upravljanja udrugama civilnog društva gdje ćemo staviti okvire i biti vidljivi. Izlaziti sa konkretnim inicijativama, pa ako treba prijedlozima zakona i na taj način upravo s naše strane moraju dolaziti novi impulsi koji će pratiti medije. U borbi protiv siromaštva može biti svatko. Da nam nije potrebno da govorimo o filantropiji na način da će neko ostaviti kuću, da će ostaviti veliko imanje, ogroman novac, da svatko od nas može biti filantrop, da možemo odvojiti svoje vrijeme i novac i neka materijalna dobra koja imamo za one koji to nemaju. Rekli ste jednu sjajnu riječ koju bi ti još podcrtati, to je autentičnost djelovanja. Jer to isto radimo i zbog sami sebe i zbog neke priče u koju vjerujemo i da zapravo ni jedna velika priča nije nastala preko noći i nekakvi njeni plodni rezultati ne moraju odmah biti vidljivi. Dobro da razmišljamo malo više svi zajedno i djelujemo na tome da uravnotežimo razinu financijskog kapitala i društvenog kapitala. Sinergija je važna i ja volim vjerovati da i mi u Uredu za udruge, ali i kolege u tijelima državne uprave još uvijek možemo puno toga učiniti da bismo olakšali s jedne strane te procedure i pa se evo nadam da ćemo u budućem malo više tu sinergiju povećati i pojačati. Zapravo proučavajući razne modele priprema predsjedanja vidimo relativno različitu praksu između država članica o samom modalitetu uključivanja velike širine različitih slojeva društva. Ima različitih metoda i različitih praksi. Neke su države članice, mislim da je zadnji primjer bila Bugarska, imale niz sastanaka koji su organizirali zajedno sa civilnim društvom. Neke države članice su malo skromnije u tom pogledu. Mi ćemo naravno naći određeni balans zajedno sa našim civilnim društvom na koji način ćemo njih uključiti. Da li hrvatska vlada želi predsjedanje učiniti jednim političkim procesom koji će poslužiti mobilizacijski cijelom hrvatskom društvu, da učinimo još jedan mali korak naprijed u europeizaciji Hrvatske. Danas dolaze nove generacije, dolaze, rekao bi, novi aktivisti kojima ne trebaju neke niti uvriježene piramide, niti šablone da se aktiviraju. Kod nas to ide sporije možda kao i neke druge stvari nego u drugim zemljama, ali danas zapravo mi možemo čak i u Hrvatskoj sve više svjedočiti inicijativama
koje nastaju, ja bih rekao, onako zdravo, razumski, prirodno iz utrobe, iz srca i pokreću i sami ljudi. Smatramo da je civilno društvo, da su udruge, dakle i građani temelj svakog demokratskog sustava. Dakle, njegov neizostavni dio. Upravo vi, dakle, ćete biti oni koji u ovome društvu daju dodatnu vrijednost, koji traže, zahtijevaju promjene na svim područjima. Iskoristio bi također ovu prigodu da čestitam znači i Uredu za udruge i svima vama, a uredu prije svega na organizaciji, kao što ste čuli, ove manifestacije. Ja sam imao čast i zadovoljstvo biti prisutan 2017. godine, znači kad sam tek postao državni tajnik, i mislim da je ovo jako dobra ideja, znači koju Ured za udruge uspješno provodi, da se na jednom mjestu okupe predstavnici civilnog društva, svih udruga, zaklada i svih onih koji sudjeluju znači u Republici Hrvatskoj. Zašto sam se ja osobno uključila, zašto su se većina mojih kolega uključila u cijeli ovaj pokret, je samo naš osobni angažman, naša osobna informiranost. Borba s prirodom je jako teška, puno teža nego i sa ratnim događajima, ali nadam se da ćete uspjeti u nekom trenutku neke promjene, a to će nam biti kao zajednici sigurno poruka, ako ćemo moći to mjeriti, da stvarno isplati se u nešto ulagati. Gradonačelnici, odnosno župani, potpisivanjem deklaracije zapravo potvrđuju svoju želju i spremnost za razvijanje suradnje i partnerskog odnosa s organizacijama civilnog društva, i oni se zapravo potpisivanjem deklaracije jednostrano znači obvezuju da će radi unapređenja savjetovanja s organizacijama civilnog društva u procesima donošenja, provedbe i praćenja odluka koje donose u svojoj lokalnoj zajednici, promicati načela partnerstva, ravnopravnosti, transparentnosti u radu, odgovornosti za korištenje javnih resursa, te poštivanja samostalnosti i neovisnosti organizacija civilnog društva. Nekakva sinergija između s jedne strane znači države, civilnog društva, ali isto tako prvenstveno znači i obrazovnog sustava, izrazito važna kako bi se zapravo nastavilo potaknuti mlade i kako bi se ovih 73% mladih koji su rekli da nikada u životu nisu volontirali, da se stvarno zapravo potakne da nešto napravi. I kad vi vidite šta djeca u jednoj Škotskoj, u jednoj Finskoj uče u praktičnom smislu o održivom razvoju, a onda ja zapravo danas mislim o cijelom životu, onda vama nije čudno što netko ko u toj zemlji kad dođe ima između 16 i 25 godina, mu nije problem volontirati ili mu nije problem reagirati na nepravdu ili uopće nije zbunjen kojoj organizaciji da se pridruži ako ima neki poriv da nešto promijeni u svijetu, zato što je to i učio. I naravno odgoj je tu također važan, ali za mene su te dvije stvari jako bliske. Naime, zamisao je da ispletemo, iskukičamo, isfilcamo, znači od vune 4500 leptira za osobe oboljele od multiple skleroze. Postoji taj jedan trend da društveno korisno učenje postaje nekakav treći stup sveučilišta, da zbilja sveučilišta nastoje se otvoriti prema zajednici, jer ih zajednica prihvaća objeručke, ja bih rekla, zbilja. Dakle, zajednica naše studente prihvaća kao vrijedne stručnjake koji, dakle, valjanu, vrijednu pomoć su u stanju pružiti, i to je jedna sinergija, jedna suradnja koja zbilja može biti, evo, iz mog iskustva lijepa i dugotrajna i sa vrlo pozitivnim rezultatima ako je dobro implementirana. I da pokušamo iskoristiti taj period kao nekakvu komunikacijsku šansu
za neke pozitivne pomake u Hrvatskoj. Znači, razne teme okupljaju građane, ovisi o zapravo interesima građana i problema u konkretnim lokalnim zajednicama. Pa evo, moram priznati da me ovo privukla ova konferencija da vidim i druga iskustva kako oni privuku građane za neko aktivno djelovanje, jer je očito da je neko mrtvilo, barem u našoj sredini, tako da ipak postoji sigurno neki način da ih i uključimo malo više. Zapravo, građane treba mobilizirati na način da oni imaju osjećaj da njihov glas se čuje i da se njihovi prijedlozi uvažavaju. Mi najviše želimo osnaživati udruge, da one budu jake, neovisne, da budu pokretači, pogotovo u svojim lokalnim zajednicama i da udruge stvaraju kvalitetne, društveno učinkovite programe, sadržaje i aktivnosti. To su znači teme roditeljstva, to su teme okoliša, teme problema devastacije nekih parkova, teme izgradnja nekih objekata koje su potrebne u nekim lokalnim zajednicama. To su teme problemi maloljetničke delikvencije u nekakvim zajednicama. Građani se više može okupiti, privući nešto što je njima zanimljivo. Oni u civilnom društvu koji za velike stvari nisu spremni 10 godina svog života pokloniti, ne more se baviti s tim.